U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Srdačno vas sve pozdravljam, slaveći 11. nedjelju kroz godinu. Pozdravljam vas, draga braćo i sestre, ovdje nazočne, kao Božje izabranike i kao Božje uposlenike. Srdačan pozdrav upućujem trpećoj crkvi, bolesnima, nemoćnima i starijima. Isto tako pozdravljam sve gledatelje Slavonske televizije, vjernike koji će na ovaj način ući u zajedništvo slavlja Euharistije i participirati na plodovima ovoga slavlja. Srdačan pozdrav svima. Krist želi izazvati divljenje u ljudima, ali i želi potaknuti nove valove vjere u ljudima. Malo ćemo o tome razmišljati nakon slušanja Božje riječi. Kaže Gospodin Isus da je žetva velika. To znači da je žetva zahtjevna, ali poslenika malo. Ali oni koji se odlučuju poći u žetvu moraju biti opskrbljeni snagom. Moraju biti snažni kako bi mogli izdržati žegu dana i košnju žita, kojega će spremiti u žitnice ili u hambare ili ga donijeti ovdje na oltar kako bi postalo tijelo Kristovo. Zato zamolimo dobroga Boga da nas, evo buduće uposlenike na njivi Gospodnjoj, opskrbi darovima koji su nam potrebni, a to je njegovo presveto tijelo kao hrana i njegova predragocjena krv kao piće. Košnja je mukotrpan posao i žetva je mukotrpan posao. Zato pristupimo ovom stolu, nahranimo se i napojimo za buduće poslanje i za služenje ljudima koje nas Krist šalje. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, znači vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za Gospodinu Bogu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni.
Bože, jakosti onih što se u Te ufaju, snago slabih i smrtnih koji su bez Tebe nemoćni. Pomozi nam svojom milošću da vršimo Tvoje zapovjedi i voljom Ti djelom omilimo. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. I utabore se u pustinji. Postave tabor tu pred brdom, a Mojsije se popne k Bogu. Gospodin ga zovne, a brda mu reknu: ovako kaži domu Jakovljevu, proglasi djeci Izraelovoj. Vi ste vidjeli što sam učinio Egipćanima, kako sam vas nosio na orlovskim krilima i k sebi vas doveo. Od sada pak, budete li mi se vjerno pokoravali i držali savez moj, vi ćete mi biti predraga svojina mimo sve narode, ta moj je sav svijet. Vi ćete mi biti kraljevstvo svećenika, narod svet. Riječ Gospodnja. Čitanje poslanice Svetog Pavla apostola Rimljanima. Braćo, doista, dok mi još bijasmo nemoćni, Krist je već u to vrijeme za nas bezbožnike umro. Zbilja, jedva bi tko za pravedna umro, možda bi se za dobra tko i odvažio umrijeti. A Bog pokaza ljubav svoju prema nama ovako: dok još bijasmo griješnici, Krist za nas umrije. Koliko ćemo se više sada, pošto smo opravdani krvlju njegovom, spasiti po njemu od srdžbe. Doista, ako se s Bogom pomirismo po smrti Sina njegova, dok još bijasmo neprijatelji, mnogo ćemo se više pomireni spasiti životom njegovim. I ne samo to, dičimo se u Bogu po Gospodinu našemu Isusu Kristu,
po kojem zadobismo pomirenje. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. Navještaj Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, kad Isus ugleda mnoštvo, sažali mu se nad njim jer bjahu izmučeni i ophrvani kao ovce bez pastira. Tada reče svojim učenicima: žetve je mnogo, a radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da pošalje radnike u žetvu svoju. Onda dozva 12 svojih učenika i dade im vlast nad nečistim dusima, da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. A ovo su imena 12 apostola. Prvi Šimun, zvani Petar, i Andrija, brat njegov, i Jakov, sin Zebedejev, i Ivan, brat njegov, Filip i Bartolomej, Toma i Matej carinik, Jakov Alfejev i Tadej, Šimun Kananaj i Juda Iškariotski koji ga izda. Tu 12 posla Isus uputivši ih: k poganima ne idite i ni u koji samarijski grad ne ulazite. Pođite radije k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Putom propovijedajte, približilo se kraljevstvo nebesko. Bolesne liječite, mrtve uskrisujte, gubave čistite, zloduhe izgonite. Besplatno primiste, besplatno dajte. Riječ Gospodnja. Još vas jednom sve srdačno pozdravljam kao Božje izabranike i apostoli ili poslanike na Božjoj njivi ili u Božjoj žetvi koja je preobilna, kako smo čuli. Ja sam svoje razmišljanje pomalo i naslovio izazvati divljenje i valove vjere u ljudima. Zašto izazvati divljenje? Pa ja bih rekao izborom ovih jednostavnih ribara. Zar mene? Pa ja nisam učen, ja sam neuk, jednostavan sam, priprost. A na koncu jednostavnost ili divljenje izaziva u ljudima čuđenje. Pogledaj, svako ih čuje na svom materinskom jeziku, kako nas izvješćuju djela apostolska. Zatim Gospodin Isus želi izazvati valove vjere u ljudima. A to je da je on Mesija, da je Krist, Gospodin, moj Bog, kako bi rekao Toma apostol, učitelj, pastir, liječnik. Mnogo toga sadržano u jednom jedincatom imenu u kojemu imamo spasenje. Isus Krist, Sin Božji. Da se samo malo prisjetimo. I crkva je lađa koju nose vjetar i valovi.
rekli bismo, kako bi došla ne samo na otvorenu pučinu, nego i doživjela ulazak ili uplovljavanje u mirnu luku. Božja konstatacija je prvo ono što nam onako upada u uši, odnosno u oči, oprostite, i kaže Bog, bijahu izmučeni i ophrvani kao ovce bez pastira. Izmučeni i ophrvani. To znači umorni. To znači opterećeni. A mi smo rekli da je umoran kršćanin zapravo nesposoban i sebe voditi, a kamoli drugoga. Kršćani moraju biti optimistični. To je izazov, to je naše poslanje, ali to je vlastitost svih kršćana. Izmučeni i ophrvani. Možda bi se mogli dalje nastaviti i ranjeni, a znamo da je ranjena životinja lak plijen vucima grabežljivcima, a Gospodin Isus kaže, takve će ovce biti, nažalost, plijen grabežljivcima. Ili onima koji su najamnici, koji se ne brinu za svoje stado. A pravilo je, kojeg se Gospodin pridržava, vidjeti, odlučiti i učiniti. To su 3 koraka. Vidjeti. Vidio je Gospodin. Odlučio, a on se u svom promislu i u odlukama, kako znademo, ne vara. I učiniti. Od ničega ili od nikoga učiniti veličanstvene apostole i veličanstvene razglašivače Božjih djela. Kod Boga nema polovičnih rješenja, sumnjivih odluka i bezvoljnog djelovanja. Na to nas i Pavao često upozorava. Brigu za stado Isus zaključuje riječima, ja sam pastir dobri, poznajem svoje ovce, poznajem ih imenom. A ime znači poslanje. Ime znači zauzetost. Naravno, za svijet, ali još više zauzetost za zajednicu u kojoj živimo, od kućne obiteljske crkve do župne zajednice i šire. Kaže Gospodin Isus da je radnika malo. Malo radnika. Kažu neki da je kršćane zahvatila pomalo malodušnost. A malodušnost spriječava da se ljudi upuste u avanturu djelovanja. Pa onda neki ovako razmišljaju, neće zagrabiti u poluprazne posude ili u poluprazne lonce sa hranom. To je malodušno razmišljanje. Zašto ne bi zagrabio u polupune lonce sa hranom koja je preobilna, svakome se daje, to je svima i nikada ne nedostaje. To je ova hrana koju ću mi blagovati, slično onoj hrani ili onom trenutku kad je Ilija došao k onoj udovici u Sarfati Sidonskoj, od malo brašna i malo ulja, toliko su se nasitili, najeli i nije nedostajalo. To je jako važno znati. Radnik mora biti optimističan. Rekli bismo zasukati rukave i znati što hoće. To je svojstvo apostola, a i nas. Snažan vođa i brižan ovlašten je i to certificiran u Isusovoj školi i za Isusovo evanđelje. Ne za svoje. Ne za svoje. Božji poziv u čovjeku izaziva odgovor, naravno, ali izaziva i moralno čudo. Na primjer, carinik Matej, tko bi se s njime družio kad je pripadnik okupatorske rimske vojske ili je možda krtica među Židovima? Nisu se voljeli s carinicima, kao što znademo, družiti. No, Gospodinov poziv izaziva čudo. Moralno čudo, rekli bismo. On postaje drugačiji i piše vrlo lijepo evanđelje. Pa možda bismo mogli reći najljepše, najpreciznije i tako dalje. Gospodin Isus im dade vlast nad nečistim dusima. Dade im vlast. To znači ne čine u svoje ime. Da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. Izlječenje je to bez istaknutih riječi, bez nekakvih fraza ili čudnih molitava ili molitvica ili nekakve magije, ne znam, koja se pojavljuje nekada u kršćanstvu, među kršćanima, jednim potezom žele učiniti čudo.
izbrisati sve. A kao što znademo, to nije moguće. I nakon bolesti ipak ostaju ožiljci, jel tako? Da, pa i učenici to čine bez ikakvih formalnih posebnih riječi ili bez kakvoga interventa prema bolesnicima. Nego kažu jednostavno, u ime Isusovo, eto, ustani, hodi, u ime Isusovo si izliječen. Samo ta jedna formula ili jedna kratka izreka, u ime Isusovo, ne u moje. I zato crkva nije privatno vlasništvo nikoga. No, međutim, takav način razmišljanja i djelovanja izaziva dvostruku reakciju. Gospodin izaziva divljenje u puku i uzburkava ili uzbibava njihovu vjeru, dok od onih farizeja koji misle da su netko i nešta, oni razmišljaju drugačije. A puk, to su predstavnici one 4 ljudi koji su onoga uzetoga spustili pred Gospodina Isusa da ga izliječi. Snažna je vaša vjera. Jednostavno, uzeti i donijeti k Isusu. To je ono što možemo. A farizeji, oni su kao oni neki malodušni radnici koji jednostavno ne mogu prihvatiti da je netko sposoban, bolji i tako dalje, iako je prostodušan i, rekli bismo, jednostavan. Farizeji zapravo govore o suradnji Isusa i đavla kao nečemu u čega se oni neće petljati. Ali ne radi sebe, nego radi ljudi. Čini se da oni ne žele ozdravljenje drugih, nego samo sebe prikazati kao sposobne, pametne, zdrave i moralno uzorne. Božji poziv ili izabranje čovjeka evo nuka na odgovor povjerenje. Ja, Gospodine, ne znam, ali ti znadeš. Kao da su ovi apostoli znali što će Gospodin s njima učiniti. A znademo ih ponaosob i znademo njihovo ponašanje ne samo u vrijeme ponosa i slave, nego i u krizno vrijeme. Ali izaziva povjerenje. Ja, Gospodine, želim biti članom te 12-torice. Zato što sam poseban i drugačiji. A to je slika prve crkve. Poseban i drugačiji. Ali, kako znademo, izvješćuju nas djela apostolska, bijahu postojani u molitvi, jednodušni i tako dalje, očekujući silu odozgor Duha Svetoga. Bog dopušta u crkvi i ljudski element, ali koji ne smije prevladavati. To je jako važno. Šaljem vas, pođite. To je moje poslanje upućeno vama. Snagu koju tražite dobit ćete u dostatnim količinama ili u količini, a i trenutak u kojem trebate svjedočiti bit će trenutak asistencije Duha Svetoga. Nemojte unaprijed smišljati obranu. Nemojte smišljati što ćete govoriti i tako dalje. Duh će vam dati što ćete govoriti. Ja ću svoje razmišljanje završiti. Ovlaštenje apostoli dobivaju od Isusa, jel tako? Gospodin Isus im kaže, ja sam put, istina i život. A ne ti, apostole, nego ja sam put, istina i život. To znači, svi smo pozvani u ime Gospodinovo svjedočiti i živjeti vjeru, ma na jednostavan način. Ne treba komplicirati. Ni Gospodin Isus ne komplicira. Nego jednostavni ljudi, kao što znademo, izazivaju divljenje. Jednostavni ljudi, skromni i oni koji služe, izazivaju u nama valove vjere. Amen. Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista,
jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Draga braćo i sestre, uputimo svoje molitve Bogu, Gospodaru žetve, da bismo poslanje koje smo primili od Krista vršili njemu na slavu i na spasenje svega svijeta. Recimo mu zajedno: dođi kraljevstvo Tvoje, Gospodine. Molimo te. Za poglavare država i naroda, da u brizi za gomilanje materijalnih dobara ne zaborave dobro svakoga čovjeka, a posebno malenih i slabih. Molimo te. Za mlade koje zoveš na život služenja i odricanja, da ih oslobodiš svakoga straha i daš im svoju snagu na Kristovu putu. Molimo te. Za mladomisnike cijeloga svijeta, da ih obdariš mirom, ustrajnošću i radosnim življenjem nasljedovanja Krista Isusa. Molimo te. Za ovu zajednicu koja je sabrana Tvojom milošću, da u svakodnevnom životu uvijek slijedi Tvoj spasonosni plan. Molimo te. Za naše drage pokojne, da im po svojem milosrđu oprostiš grijehe i propuste, te ih uvedeš u svoju vječnu slavu. Molimo te. Bože, naš Oče, Ti nas šalješ da nastavimo radosno navještati dolazak Boga kraljevstva. Daj nam snagu svoga duha, da ne bježimo od Boga poziva, nego hrabro slijedimo svoga učitelja i Gospodina Isusa Krista, koji s Tobom živi i kraljuje vijeke vjekova. Neka
Molite, braćo i sestre, da naša žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svemogućemu. Bože, ovim darovima ti čovjeku krijepi zemaljski i duhovni život. Molimo te da nas uvijek prati njihova pomoć za tijelo i dušu. Po Kristu Gospodinu našem. Gospodin s vama. Da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni i Bože, po Kristu našem Gospodinu. I sa milosti prema ljudskoj bijedi, on se rodio od djevice. Trpljenjem na križu izbavio nas od vječne smrti. Uskrsnućem od mrtvih darovao nam vječni život. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Istinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo nosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovo ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen.
Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Đurom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, sa svetim Lukom i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koje živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Miserere
Evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago nama jer smo pozvani na gozbu jagančevu.
molitva Gospi od zdravlja i svetom roku. Djela naša milošću svojom priteci i pomoću prati, da svaka naša molitva i radnja s Tobom vas da počinje i s Tobom započeto da se dovrši. Primi i usliši naše molitvene vapaje. Daj nam svoj mir, kako bi srce naša bila poslušna Tvojim zapovjedima i smirena u Tvojoj zaštiti. Užezi u nama oganj Duha Svetoga, da Ti čistim tijelom služimo i neokaljanim srcem omilimo. Zahvaljujemo Ti za Tvoju i našu majku, blaženu djevicu Mariju, koja pomaže svojoj djeci u nevoljama kako bi opet zadobili zdravlje. Po njezinu zagovoru oslobodi nas ove pandemijske nevolje, kao i od svakog moralnog nereda i zastranjenja. Neka ona svojom majčinskom brigom prati i štiti sve ljude i narode od opasne zaraze koronavirusa. Neka ozdravi bolesne i blagoslivlja sve one koji njima pomažu. Spasitelju, Isuse Kriste, u svojoj blagoj providnosti i očinskoj mudrosti postavio si Svetoga Roka moćnim zaštitnikom protiv zaraznih bolesti i po njemu uvijek dijelio obilje blagoslova ljudima u bolesti i tjeskobi. Pošalji ga u ovome času, kada nam je zdravlje ugroženo, da nas štiti i za nas moli, kako bismo bili dostojni Tvojih obećanja. Ne dopusti, Gospodine, da se oslanjamo samo na svoje umijeće i znanje, već da se pouzdajemo u Tvoju pomoć i veliko milosrđe. Udijeli nam zdravlje duše i tijela, kako bismo trajno mogli iskazivati Tebi slavu i hvalu. A svi za koje molimo, žive ili mrtve, neka po zagovoru Tvojih svetih miljenika milostivo dobiju oproštenje svojih grijeha i zasluže stići u vječni život u nebu. Po Kristu Gospodinu našem. Gospodine, sveta priče što je primamo označuje zajedništvo svih vjernika s Tobom. Daj, molimo, da urodi jedinstvom u Tvojoj crkvi, po Kristu Gospodinu našem. Ovo je 11. nedjelja kroz godinu. Blagdani u tjednu, blaženu Mariju Tereziju Šerer slavimo utorak, kad na poseban način svoju nebesku zaštitnicu slave Sestre Svetoga Križa u Đakovu. Molimo za tu zajednicu, za njihove potrebe. Presveto srce Isusovo je u petak, posebno slave oci Isusovci u rezidenciji u svetištu Presvetog srca Isusova. Obavijesti i raspored svetih misa možemo vidjeti na plakatu. Bezgrješno srce Marijino slavimo u subotu. Prva pričest u našoj župi 21. lipnja u 11 sati. Na oglasnoj ploči možete vidjeti plan slavlja prve pričesti, to jest trodnevnice i samog slavlja u nedjelju na svetoj misiji u 11 sati. Roditeljima smo ranije podijelili plan slavlja. Kako smo rekli, ostavite u klupama mjesta ne samo za djecu, nego i za bliže članove obitelji, pridržavajući se mjera za vrijeme koronavirusa. Obiteljima želim lijepo i radosno slavlje, a djeci da ostanu za stolom Gospodnjim, ne odvajajući se nikada od njega. Fotografiranje i snimanje je dozvoljeno samo službenom fotografu. Izravni prijenos svete mise putem Slavonske televizije. Srdačno zahvaljujem svima koji su pripremili ovaj projekt kako bi svi vjernici naše župe koji ne mogu direktno sudjelovati u slavlju mogli na ovaj način uzeti udio u molitvi, zajedništvo i drugim darovima potrebnim za svekoliki rast naše župne zajednice koja ove godine slavi 25 godina postojanja. Hvala i Slavonskoj televiziji koja je drugim vjernicima naše nadbiskupije omogućila praćenje i sudjelovanje u ovom liturgijskom slavlju. Završetak pobožnosti prema srcu Isusovu 19. lipnja
Prije svete mise ćemo završiti ovu dragu pobožnost, ali i nadalje potiče vjernike na svetu ispovjed, pričest i slavlje Euharistije bez koje nema crkve. Nova krizmanička skupina. Oformit ćemo novu krizmaničku skupinu sastavljenu od djece 8. razreda osnovne škole i 1. razreda srednje škole. Oni će pohađati župnu katehezu 2 godine kako bi mogli pristupiti krizmi u vrijeme koje nadbiskup potvrdi. Tijelovska procesija, osvrt. Lijepo vrijeme i mnoštvo vjernika doprinijeli su svečanosti procesije koja se na uobičajeni način kretala po našem mjestu. Svima srdačno zahvaljujem na uređenju sjednica, kao i svima vama koji ste sudjelovanjem i zauzetošću dali snažnije svjedočanstvo vjere u prisutnost Kristovu otajstvu presvetoga oltarskog sakramenta. Crkvu sprema 7. grupa. Obavijesti završavam zazivom. Sveti Luka, predragi liječniče tijela i duše, moli za nas. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.